Black Rock se upleo u ovu priču, otkrili su insajderi u sedam dana već skok 30% prema gore i kako izgleda ne zaustavlja se. Ja želim stati na loptu sekundu i dati jedno svoje mišljenje, ali neka ostane samo moje mišljenje jer ništa na ovom kanalu nije financijski, niti kripto savjet, kripto tržište je rizično i vi za sebe uvijek morate donijeti vaše vlastito mišljenje. Prenose mediji, Voyager Digital, da je procurala informacija od strane jednog insajdera, iznutra da je Black Rock završio prvu rundu pregovora sa Voyager Digital i da ih oni preuzimaju. Odmah naravno sam skočio, bacio oko da vidim kako stoji njihov Voyager token VGX. Naravno, u sedam dana nakon ovog mrtvila od 11 centi skočio na 14, 30%, 30.22. Ajmo stati na loptu jednu sekundu i pogledati ovo sa jedne druge strane. Ne bi ja sad volio ispast neki, znate ono, paničar, ali imali smo situaciju dva puta u godinu dana Uh, FTX oporavi od sredstva 6-7 milijardi dolara, ljudi zagrizli udicu, krenuli jako kupovati, cijena FTT tokenu skočila, Ljudi to odradili, prodali, sve palo, zaboravljena priča. Imali smo situaciju, Celsius se oporavlja, cel token koji je na nekoliko mjenjačnica još uvijek. Cijena skočnila, ekipa dampala prodalo. Ja sad zamišljam što je u glavi tog jednog insajdera koji je spreman sjediti na tom nekom sastanku i kasnije skrivečki na Mobitel uh, izdavati informacije medijima. Ako je to uopće točna informacija, pa to je idealan profil osobe koja je spremna i kad zna da će se neka informacija dogoditi, otići na neku mjenjačnicu na neki DEX bilo gdje, kupiti velike vreće, 1, 2, 3, 4 miliona dolara uh, uložiti u nešto, pustiti te insajderske informacije vani i poslije uzeti 30-40% uzeti milijone. I zato idemo baciti oko još jedan puta uh, na Voyager token da pogledate vi kako je to u povijesti izgledalo. Pogledajte vi, dva ciklusa, dva bula. Sada na 0.14% on meni insajderski pušta informaciju da će Black Rock njih preuzeti. Znate što? Meni se gadi način. Može ovaj Voyager token ići puta 50. Ići će bez mene. Može i pasti dolje sa ove cijene gdje se to da svi poginu, ja neću poginut, zato ću ga ja definitivno izignorirat, a vi kako želite. A ako vas zanima može li Sandbox napraviti veliki skok na pragu ove vijesti i ako vas zanima koji je to pet najbogatijih ljudi na kripto sceni, onda odaberite jedan od ova dva videa, opalite neki like, prokomentirajte i mi se vidimo uskoro već u idućem.